kad bih sve jezike ljudske govorio i anđeoske, a ljubavi ne bih imao, bio bih mjed što ječi ili cimbar što zveči. Kad bih imao dar prorokovanja i znao sva otajstva i sve spoznanje, i kad bih imao svu vjeru da bih ih gore premještao, a ljubavi ne bih imao, ništa sam. I kad bih razdao sav svoj imutak, i kad bih predao tijelo svoje da se sažeže, a ljubavi ne bih imao, ništa mi ne bi koristilo. Ljubav je velikodušna, dobrostiva je ljubav, ne zavidi, ljubav se ne hvasta, ne nadima se, nije nepristojna, ne traži svoje, nije razdražljiva, ne pamti zlo, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini, sve pokriva, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi. Ljubav nikad ne prestaje. Prorokovanja uminuće. Jezici umuknuće. Spoznanje uminuće. Jer djelomično je naše spoznanje i djelomično prorokovanje. A kada dođe ono savršeno, uminuće ovo djelomično. Kad bijah nejače, govorah kao nejače, mišljah kao nejače, rasuđivah kao nejače. A kad postadoh zrao čovjek, odbacih ono nejačko. Doista, sada gledamo kroz zrcalo u zagonetki, a tada licem u lice. Sada spoznajem djelomično, a tada ću spoznati savršeno, kao što sam i spoznat. A sada ostaju vjera, ufanje i ljubav. To troje, ali najveća je među njima ljubav.